Dobar dan svima, ali ponovo hvala vam što ste došli. Prevođenje književnosti za mlade u posljednja 2 desetljeća brzo se razvija u području traduktologije. Istraživanje ovog domena u međunarodnim prevoditeljskim krugovima relativno je recentno i datira iz 1960. godina u Europi, a podudara se s razvojem studija književnosti za mlade. Razdoblje nakon Drugog svjetskog rata bio je povoljan period za ovu književnu produkciju jer je kruženje dijela namijenjenih mladoj publici potaknulo ideju ujedinjene i izmirene Europi. Prevođenje dijela za mlade bilo je i još uvijek jest važno sredstvo interkulturalne komunikacije, otvorenosti i tolerancije prema drugim narodima i kulturama. U svijetu koji je sve povezaniji, iste ideje i vrijednosti kruže različitim kulturama i zemljama, između ostalog zahvaljujući prevođenju knjiga. Među književnim produkcijama upravo ona namijenjena djeci i mladima najviše oblikuje identitet, razvija interkulturalno znanje te podiže svijest o glavnim problemima u društvu. Izdavačke kuće prepoznale su djecu i adolescente kao znatan udio potrošača te su od druge polovine 20. stoljeća razvile veliko tržište usmjereno ka različitim dobnim skupinama, s tim da književnost za mlade obuhvata širok raspon, odnosno čitateljsku publiku između 10 i 25 godina. Potrebno je uvesti djela iz drugih zemalja kako bi se potaknula kreativnost lokalnih autora, ali i pobudila znatiželja i interes čitatelja za novu temu ili žanr. Objavljivanje dijela koje pripadaju književnosti za mlade stoga je u stalnom procvatu, pogotovo od pojave fenomena sage o Harry Potteru koja je uveliko doprinijela konsolidaciji i statusu ovog književnog domena ne samo u izdavaštvu, već i u akademskom svijetu. Prevođenje književnosti za mlade etablira se krajem 20. i početkom 21. stoljeća, naročito u zemljama sjeverozapadne i zapadne Europe kao plodno područje istraživanja u traduktologiji i u komparativnim studijama. Što se tiče Hrvatske, 2 su knjige posvećene ovoj tematici 2019. godine, a to su Prijevodi dječje književnosti, Pogled iz Hrvatske te Hlapić u bijelom svijetu. Obje knjige imaju za cilj uspostavljanje međukulturnih poveznica kroz prijevode. Prva knjiga izučava prijevode na hrvatski, s engleskog, talijanskog, nordijskih jezika i njemačkog, a druga knjiga se bazira na prijevodu Čudnovati zgoda Šegrta Hlapića s hrvatskog jezika i tu nije obrađen prijevod na hrvatski jezik koji nije izašao, u stvari on nije štampan u slobodnoj prodaji nego u časopisu Most. Dakle, i u akademskim krugovima u Hrvatskoj književnost za djecu pristupa interdisciplinarno, ali se u većoj mjeri izučava u okviru učiteljskog fakulteta, odnosno pedagogije, nego li traduktologije. Treba naglasiti da ove 2 knjige stavljaju svoje težište na izučavanje književnosti za djecu, a ne književnosti za mlade. Prevođenje young adult književnosti koja obuhvata mladež od 18 do 25 godina, pa čak i do 30 godina, bi mogla biti dodatna pista istraživanja u Europi, ali i regionu. Po pitanju prevedenih knjiga s francuskog na hrvatski jezik, iz preglednog rada Ivane Milković saznajemo da je krajem 20. stoljeća, tačnije od 1000, izvinite, ja samo govorim 1000, mislim razumijete kad kažem 1000. 1984. do 1989. godine u lektiri u osnovnoj školi u Hrvatskoj od francuskih pisaca se čitaju samo La Fontaineove basne u 3. razredu osnovne, a u 8. razredu Barbara Žaka Prevera. Kasnije, početkom 21. stoljeća, uvodi se na tu listu i Mali princ, međutim, nijedna od ove 3 knjige nije napisana prvenstveno za djecu. Fontaineove basne su s vremenom prilagođene djeci, dok Mali princ spada u crossover produkciju, odnosno namijenjen je i za odraslu publiku. Po pitanju pojavljivanja i udjela stranih književnosti u čitankama u cijelom 20. stoljeću, pa do 2005. godine, francuska književnost je u nešto povoljnijem položaju, oko 5%, jer se zajedno sa njemačkom književnošću nalazi odmah nakon zemalja bivše Jugoslavije, mada daleko iza ruske književnosti koja je bila zastupljena sa 13,3%. Za korpus našeg istraživanja u ovom radu opredijelili smo se za rad Golem, francuskih spisatelja Marie Aude, Elvire i Lorisa Muraja, za koju su autori dobili prestižnu nagradu Le Prix des Incorruptibles 2003. godine, a koju dodjeljuju čitatelji uzrasta između 11 i 12 godina. Iako su 2 sestre i brat Muraj svi poznati u Francuskoj kao pisci za djecu i mlade, posebno se ističe Marie Aude Murail koja je napisala preko 70 knjiga i koja svake godine objavi preko
stotine tisuća primjeraka u Francuskoj. Ona je također dobitnica prestižne nagrade, možda i najprestižnije nagrade na svijetu za književnost za djecu i mlade, Hans Christian Andersen, a 2004. godine odlikovana je ordenom Viteza časti. S njenim korpusom sam se upoznala tokom izrade svog doktorata kada sam izučavala prijevod knjige koju ona napisala i prevedena na hrvatski jezik, Priča o Isusu. Marie-Aude Murail se ne ustručava tretirati delikatne teme kao što je homoseksualnost kod djece u svojoj najpoznatijoj knjizi Oh Boy, ali i mentalnu zaostalost kao što je recimo roman Simple na francuskom, na engleskom to bilo Simple. Roman Golem je napisan za mladu publiku i odlikuje ga govorni jezik, kultureme i humor. Iako roman sadrži nestvarne elemente poput zlotvora koji iskaču iz računala i prijeti čovječanstvu, roman tretira i daleko ozbiljnije teme i danas aktuelne teme kao što su konzumerističko društvo opčinjeno reklamama, kapitalizam, ovisnost o videoigricama, bolest, porodični i socijalni problemi itd. Po čemu se zapravo prevođenje književnosti za mlade razlikuje od prevođenja književnosti namijenjene odrasloj publici, zbog čega mu se daje privilegovano mjesto za proučavanje u okviru traduktologije. To je problematika koja se već 50-ak godina raspravlja među teoretičarima iz različitih područja, traduktolozima, komparativistima, pedagozima, ali i praktičarima poput prevoditelja, učitelja i bibliotekara. Glavni razlog je što ova književna produkcija neprestano rastrzana između želje da se strana kultura približi mladom čitatelju i da se ti strani, što se zove naravno egzotizacija kulturnih elemenata, i da se ti strani elementi prilagode kulturi domaćina, a to nazivamo podomaćivanje. Neutralizacija stranog konteksta prakticira se u prevođenju književnosti za mlade iz straha da njen čitatelj neće moći razumjeti kulturološki markirane elemente. Prema nekim teoretičarima i prevoditeljima, kognitivna spoznaja mladih osoba a priori nije toliko razvijena kao kod odrasle osobe koja može premostiti nepoznanice u odnosu na strani kontekst, kao što su kultureme, intertekstualne aluzije, povijesti ili mitološke ličnosti itd. Pored toga, književnost za mlade pripada i književnom i obrazovnom sustavu, a ideološke norme jedne zemlje u odnosu na ono što je prikladno ponašanju u djetinjstvu ili mladosti nisu nužno u skladu sa normama druge zemlje. To može dovesti do znatnih promjena u prevedenom tekstu, pa se dešava oblažavanje scena koje se smatraju šokantnima, cenzura tabu tema, uvođenje moralizirajućih primjedbi i prevoditelja itd. Osim toga, fluidna jezična konstrukcija na izvornom jeziku ne osigurava isti stupanj čitljivosti na ciljnom jeziku, što zahtijeva sintaksičke i stilske promjene. Tekst namijenjen mladima mora poštovati 3 domena, književni, obrazovni i ideološki, dok su u prijevodu ti zahtjevi još naglašeniji jer se moraju provoditi u okviru drugog sustava. Manipulacije tokom prevođenja mogu znatno utjecati na cjelokupni tekst. Čak i male promjene mogu uzrokovati različite učinke u ciljnom tekstu u usporedbi sa izvornim tekstom i ponekad su intervencije prevoditelja takve da više ne možemo uopšte govoriti o transpoziciji nego o adaptaciji teksta, što podrazumijeva lokalizaciju cjelokupnog konteksta na makrorazinu. Tada su sve kulturne reference izvorne kulture prilagođene kulturnim elementima ciljne kulture. Najveća rasprava i razilaženje među teoretičarima u kontekstu prevođenja književnosti za mlade koje je kulminiralo 80. godina, posebno s pojavom koncepta cultural turna u prevoditeljskim studijama, općenito se može sažeti kao suprotnost između preskriptivnog i deskriptivnog pristupa, čiji zagovornici, kao recimo Rita Oitinen iz Finske, favoriziraju prijevod orijentiran u korist dolazne kulture, a svoje temelje crpe iz njemačke funkcionalističke struje. Preskriptivni pristup između 60. i 70. godina prošlog stoljeća, koji zastupa Klimberg i Stolt, koji su iz Švedske, nalaže prevodilačke strategije koje omogućavaju što više zadržavanje elemenata svojstvenih stranoj kulturi. Početkom 21. stoljeća moderni pristup u književnosti za mlade također zagovara sve veće poštivanje polaznog teksta i etičniji pristup naspram autorovih riječi, a da se pritom ipak ne zanemaruju potrebe mladog čitatelja niti smanjuje čitljivog teksta. O tome recimo piše italijanska teoretičarka Roberta Pederzoli. Druga italijanska teoretičarka Elena Parolo objašnjava da se tu radi tek o prividnoj jednostavnosti u prevođenju književnosti za mlade i naglašava da se prijevod ne smije infantilizirati, dok adaptacija ne znači nužno i pojednostavljenje teksta.
Ona poziva prevoditelje da osiguraju očuvanje razlike drugoga i naglašava činjenicu da postoji velika odgovornost prevoditelja u odnosu na mladež kao ciljanu publiku, jer su oni prijemčiviji za prihvatanje novog i drugačijeg od odraslih čitatelja. Na kraju obuke za književnog prevoditelja shvatili smo u stvari da prevođenje književnosti za djecu i mlade zahtijeva posebnu obuku. Ona može biti dobar, prevod te književnosti može biti dobar ulazak u književno prevođenje ne zato što je lakše prevesti, daleko od toga, već zato što je usko povezana s kulturom svake zemlje i prisutna je na način na koji se često zanemarije u samom jeziku. Riječi su francuskog prevoditelja i teoretičara Bernara Friot. Sad ću se malo osvrnuti na prevoditeljicu Andreju Pongrac. Na internet stranici kataloga knjižnica grada Sarajeva ona ima impresivan spisak od preko 200 prevedenih knjiga. Premda prevodi knjige za odrasle, u njenom opisu se većinom nalaze knjige za djecu i mlade. Do 2005. godine, kada je prevela svih 5 tomova romana Golem, bila je već prevela 20-ak naslova, od čega je 5 na francuski i engleski jezik. Kasnije uglavnom prevodi na engleski jezik, ali je između 2016. i 19. prevela 16 slikovnica u kolekciji Maja, odnosno Martina, izvorno na francuskom jeziku. S obzirom da u Bosni i Hercegovini nisam mogla pronaći svih 5 knjiga, ja sam pronašla 4. i 5. dio, ali mi je 4. bio koji sadrži 200 stranica bio sasvim dovoljan za moj korpus, da uradim kontrastivnu analizu među francuskog jezika i prevoda na hrvatski jezik, gdje sam proučavala prevodilačke strategije. Tu se, ono što je najbitnije u prevođenju književnosti za mlade, tu su vlastita imena, toponimi i kulturemi, pogotovo one koje su vezane za školu i školski sistem, jer se pored kulturema vezanih za gastronomiju i hranu najčešće adaptiraju upravo kultureme iz školskog života. Također sam istraživala na koji je način zapravo preveden govorni jezik mladih, socijalek mladih iz predgrađa, humor, anglicizmi, onomatopeje, a pritom sam posebnu pažnju obratila na to da li govorni registar kojim se autorica koristi u originalnom tekstu ima svoj ekvivalent na hrvatskom jeziku ili se pak prevoditeljica odlučila za standardni jezik. Osvrnula sam se na prevod elemenata koji su nekad problematični u književnosti za mlade, kao što su neke društvene teme koje su još uvijek tabu u nekim zemljama, kao što su aluzije na seksualni život ili naglost, nasilne scene vezane za smrt, ubistvo, bolesti, psihičke smetnje, uvrede na račun neke određene skupine i tako dalje. Ako možete samo... Počet ću sa vlastitim imenima. Ona su napisana onako kako se pišu izvorno na francuskom jeziku, čak su imena poput Nataša, Sebastian, Aisha i Calimero napisane onako kako je transkribujemo na francuskom. Majid se na francuskom izgovara Majid, ali evo na hrvatskom možemo steći utisak da se to izgovara Majd, dok je recimo ime Jean-Hugues po našem mišljenju ipak trebalo da ima neki izgovor u zagradi. Tamo u knjizi gdje stoji ime Majdove mame koja, samo sekundu, mislim da to nije u ovom primjeru ovdje, ali nema veze. Možda samo da se malo spustite. Evo ovdje recimo imamo, iako autor želi postići neki postići veću prisnost čitateljem, tako što koriste ime, a ne prezime. Ekvivalent za gospođu Lescure bi trebao biti zapravo, imali smo to ranije, nastavnica učiteljice, jer se u Francusku nastavnice oslovljavaju s gospođa. Izmišljena imena, možete gore, izmišljena imena koje se ovdje imamo na francuskom jeziku, dole na dnu tabeli, ipak imaju svoje značenje na francuskom, abe, fruit, dudu, da, što čitatelj na hrvatskom ne može nužno razumjeti. Što se tiče toponima, u romanu nema značajan primjer nepoznatih toponima, uglavnom se radi o onima koji već imaju svoj ustaljen naziv u hrvatskom jeziku i kad se radi o državama koje su udaljenije kao što su Uzbekistan ili Kostarika, mada je izmišljeni grad Kostarika City opet transkribovan kao u originalu. Razliku u izgovoru na francuskom Malezija nije imala smisla prevoditi na hrvatski, a vjerovatno izmišljeno naselje Quatre-Cents u tekstu je dodatno objašnjeno ili zamijenjeno općenitijim pojmom naselje. Ajšino porijeklo, to je da dolazi iz Malija, jednostavno izbrisano, kao i regija Ile-de-France.
Možemo na ovaj treći dio. Jedan od najinteresantnijih segmenata u prijevodu književnosti za mlade i upravo nezaobilazna tema, ako ne i glavna u romanima, je francuski školski sistem koji je zapravo veoma specifičan jer se ocjene kreću u rasponu 1 do 20 i onda je srednja škola, u stvari viša osnovna pa srednja ide redom 6, 5, 4 i 3. Prevoditeljica se odlučuje na adaptaciju ovih elemenata ili neutralizaciju ocjene kao što je polučio najbolji uspjeh, te se opredeljuje za titulu učiteljica, a ne nastavnica. Uglavnom je praksa da se adaptiraju ovi elementi za druge parove jezika, ali u tom slučaju rizikujemo da mladi čitatelj pomisli kako su svi školski sistemi jednaki kao i oni u njegovoj državi. Po pitanju, možete sada, ostalih kulturima, prevoditeljica ih ne adaptira u lokalni kontekst, a kada ne zadržava izvorni element, tada koristi širi pojam te pribjegava generalizaciji, kao što je olovka, lijekov za smirenje, zdravstvena knjižica ili pak naglašava da je grijer vrsta sira. Uglavnom je izostavljen prijevod skraćenica za elektrodistribuciju EDF, regionalni voz RER, petosoban stan F4 ili ZEP, odnosno zonu sa posebnim obrazovnim sistemom. Iznimno rijetko, svega na 4 mjesta u knjizi možemo naći napomenu prevoditeljice, kao što je recimo za Surimi, jer se u književnosti za djecu i mlade one izbjegavaju kako ne bi ometale koncentraciju. Pa ipak mladi čitatelji neće moći razumjeti šta je label ruž, šta je 40 FS, Grand Prix i tako dalje. Također, aluzija na 14. juli i vrijednost švicarskog franka naspram francuskog jasna je čitatelju originala, ali ne i čitatelju prijevoda, tako da bi bila poželjna neko objašnjenje u tekstu ili kao napomena prevoditeljici. Primjerna za govorni tekst je bilo daleko više nego što sam ja ovdje izolovala. Ne morate ni znati francuski da vidite recimo da se dosta slučajeva prevoditeljica zadržava standardni jezik, ne znači da ga izbjegava, nego možda jednostavno i nema ekvivalent na hrvatski, kao što je recimo za riječ Fatma u francuskom jeziku za Arapkinju. To, na primjer, nije slučaj recimo ovdje gdje imamo un bon paquet de blé, gdje je prevedeno kao iscrpno, a to zapravo znači, možemo prevesti kao zarađivao dobru lovu, ili recimo sal petit con je moglo se prevesti kao kretenčina, piči mi po živcima, mi studije mi na živce i tako dalje. Anglicizmi big fan i damned nisu ostavljeni u originalu, ali u svim drugim mnogobrojnim primjerima prevoditeljica ostavlja sve nazive na engleskom jeziku. Ona kasnije koristi se pogrešnim izgovorom i greškama u jeziku u romanu kako bi stvorila komičan efekt, pogotovo recimo kada Arapi ili stranci, pogotovo arapskog porijekla, kada uče francuski jezik, oni za e ili za u na francuskom kažu, izgovaraju i. U prevodi se taj zapravo efekat i ne vidi, a prevoditeljica to kompenzira time tako što koristi gramatičke greške, a ne greške u izgovoru. Osim toga, jedan od glavnih likova ne zna izgovoriti zvuk ž koji izgovara kao z, dok prevoditeljica pritom piše slovo zapravo tamo gdje je trebalo biti slovo zvuk s, ona ga piše kao z. U predzadnjem primjeru, vidimo odličan ekvivalent, samo sekundu. A to nam to samo ovdje, malo gore još. Evo ovdje, recimo, ovdje vidimo jako dobro da je jako dobro zapravo našla ekvivalent na hrvatskom jeziku za greške koje se pravi na francuskom, dok u zadnjem primjeru, recimo ovdje bi se trebalo povezati čije za non, a to nije moguće na hrvatskom jeziku, nego je stavila 3 tačke i onako pokušala da na mnogi način to kompenzira. Sad možemo prijeći na onomatopeje. One su sastavni dio književnosti za mlade i one se uglavnom prilagođavaju jeziku na koji se prevodi, što možemo vidjeti u ovoj tabeli. Glagol zezeje prevoditeljica je izostavila, iako je mogla iskoristiti glagol šuškati, u tom slučaju je trebalo umjesto slova s da napiše š. Za glagol koji je pojednostavljan i preveden kao uzviknuti, kasnije je ponuđen prijedlog, ovdje vidimo predzadnji primjer kme kme, dok je recimo ova onomatopeja ovdje bong bong pretočena u sintagmu čudan zvuk. U ostalim primjerima možemo vidjeti adekvatan prijevod, odnosno ekvivalentnu adaptaciju na hrvatski jezik. Pojednostavljen prijevod, možemo sići, ne predstavlja nužno gubitak naspram originalnog teksta, premda bi trebalo težiti da frazeme prevodimo ekvivalentnim frazemima, makar oni bili djelimični. Najveći gubitak u ovim primjerima je ovaj ovdje,
zato što imamo denotativno i konotativno značenje, što znači ovdje, ali također znači kad neko, kažemo da je puko, odnosno da je skrenuo s pameti. Ali to nije problem, mislim, to je problem jezički, nije sad da je prevoditeljica tu imala nekog izvora, ali je šteta, recimo, što je ovdje nije sačuvala aluziju na Palčića i njegove čizme od 7 milja, nego je to prevelo na kraj svijeta. Osim toga, u nastojanju da prevede dva sinonima koji na hrvatskom znače isto neizlječiv, ona je stavila smrtonosan, što je promijenilo značenje. Možemo nastaviti sa izostavljenim prijevodom. Ja sam recimo desno dopunila prijedlog samo kako je se moglo dopuniti. To je nekoliko primjera gdje prevoditeljica izostavlja riječ rečenice, ali to ne narušava uglavnom tijek priče, osim u dva zadnja primjera. Pa ipak zagovornici poštivanja izvornog teksta smatraju da svako izostavljanje ili dodatak informacija utiče na cjelokupnu priču jer možemo odati ili sakriti informacije od čitatelja iako toga nismo svjesni. Ponekad izdavač zahtijeva kraći prijevod, ali obično je prevoditelj taj koji donosi odluku. U romanu smo našli jako mali primjer ublažavanja, možete još se popijeti do tačke 10, ublažavanja prijevoda i tabu tema i skoro nikad ne koristi eufemizme, osim ovo je recimo pravi primjer gdje možemo vidjeti imamo peder pacifist, gdje je prevedeno pravi mirotvorac, a znači miroljubivi peder. Doslovno tako znači i na francuskom jeziku. U narednoj tabeli možemo vidjeti, samo ako možete malo još da siđete, recimo ovo i ovdje, ona ne izbjegava da prevede riječ homoseksualnost, to je gore još malo tabela, tako da se ne radi o tome da ona izbjegava da o tome priča, nego jednostavno je smatrala to kao politički nekorektnim. Osim toga, ostale teme koje nisu često spominjane u književnosti za mlade početkom 21. stoljeća kao što je nagost, aluzija za seks, alkoholizam, depresija, također su prevedene bez ikakvih, apsolutno ikakvih cenzura. Semantičke izmjene u prijevodu se desile, ja ne mogu tvrditi da su to greške koje je napravila prevoditeljica, ali ipak možemo zaključiti, evo ako uporedimo značenje i original, da se ne poklapaju baš onako semantički, to u stvari treba naglasiti da se ovdje ne radi o kalku. Dakle, ne možemo primijetiti da izbija stranom konstrukcija, to je se jako dobro uklopilo u tekst, ali ne odgovara stvarnom tekstu. Problem je kad su u pitanju djeca i mladi, oni teže mogu uočiti grešku i nakon toga je rektificirati. Moj zaključak je da je zapravo prevoditeljica Andreja Pongrac ponudila veoma kvalitetan prijevod književnosti za mlade početkom 20. stoljeća, a čiji postulati su tada tek bili u svojim povojima i kada se kulturološki kontekst uveliko adaptirao prema kontekstu ciljne kulture i jezika. S obzirom da mi nismo uočili maltene nijedan primjer, osim da je recimo EDF prevedeno kao Elektra, u ovom radu zaključujemo da prevoditeljica pristupa prijevodu ovog dijela na moderan način, gdje se književnost za mlade posmatra kao ravnopravna općoj književnosti, a ne više kao da se radi o marginalnoj književnosti. Pritom treba naglasiti da je u bivšoj Jugoslaviji tokom 20. stoljeća ova vrsta produkcije ipak imala povlašteniji pristup nego li recimo u zapadnoj Europi, jer su najbolji i najcijenjeniji pisci tadašnji i dan danas objavljuju za djecu i mlade. Jedino što bismo možda mogli poželjeti u ovom prevodu je više objašnjenja za pojedine kultureme, bilo u samom tekstu u napomeni prevoditelja i veća prisutnost govornog hrvatskog jezika. Možemo ustvrditi da prevod ovog romana itekako prati modne trendove i tokove u prevođenju književnosti za mlade u ovom stoljeću. Hvala vam.